Bolje išta nego ništa, je li tako? Ne. Ja stvarno ne volim tu izreku bolje išta nego ništa i u ovom videu želim basiti zašto. Idem odmah na stvar, neću raditi nikakve uvode. Bolje išta nego ništa. Znači, ako ste osoba koja nikad ništa nije trenirala, pričamo u kontekstu prehrane i treninga i zdravog života, ako ste osoba koja nikad ništa nije trenirala, i tek kreće, radi svoje prve male korake, da, bolje išta nego ništa, vrhunski. To je za vas fenomenalno i slijedite tu izreku. Ako ste osoba koja već mjesecima, godinama pokušava, pa stane, pa pokušava, pa stane i govori si bolje išta nego ništa, u tom slučaju je bolje išta nego ništa samo obično opravdanje, obična izlika za neaktivnost i uvijek kada ne ide kada vam se ne da, kada je nešto treće u pitanju, a bolje išta nego ništa. Dokle tako? Dokle se ti ljudi planiraju uvjeravati da je stvarno bolje išta nego ništa, osim ako nisu osobe na potpunom početku koje nikada nisu zakoračile u zdrav način života i to im je prvi pokušaj fenomenalno, bolje išta nego ništa, stvarno grabiti malim koracima. Ali ako su ljudi koji već po deseti put kreću na nešto, pa odustanu, pa opet kreću, pa odustanu, on se tješe, ma pusti, bolje išta nego ništa. U tom slučaju je bolje išta nego ništa, najgora stvar koju si možeš napraviti, zašto? Zato jer se uvjeravanjem u to da je bolje išta nego ništa, postavljaš jedan standard koji je dosta nizak. I onda kad nešto napraviš, ne težiš za nečim više jer, ha bolje išta nego ništa. I onda se uvijek držimo na toj liniji baš onako jedan low standard, jako niske aktivnosti, jako niski koraci. Jer da, uvijek će u teoriji biti bolje išta nego ništa. No je li to išta dovoljno značajno da te potakne na neku promjenu, ne, neki pomak? Ili je to išta samo tek toliko nešto da se osoba može uvjeriti i reći sama sebi bolje išta nego ništa? Ne znam, ali eto. Ja iskreno kad čujem taj bolje išta nego ništa od osobe koja nije tek krenula nego već godinama radi iste stvari, a ja očekuje da se dogodi neka druga promjena, ono... Skužim da trebam snimiti ovakav video i da trebam razjasniti ljudima da je taj bolje išta nego ništa, samo još jedna vrsta izgovora i samo još jedna vrsta opravdanja za svoju neodgovornost i to da se ljudi konačno ne pokrenu, nego se neprestano uvjeravaju da je bolje išta nego ništa i što god naprave, kogo to bilo na beznačajno i nikakvo i opet se vrte u krug, bolje išta nego ništa. Ja shvaćam tim ljudima treba podrška, tim ljudima treba pomoć, treba ih educirati, ali opet inicijativa za tako nešto, a treba doći od osobe. Neće, neće pomoć to što svako od nas ima nekog prijatelja, prijateljicu koji ne živi zdravim načinom života i mi im tupimo daj moraš se pokrenuti, oni se ne pokreću i kad nešto naprave, što je onak nikakvo, a bolje išta nego ništa. Možemo mi njima tupiti do prekstra, oni se neće pokrenuti, inicijativa mora doći od njih. Oni moraju shvatiti da bolje išta nego ništa o kojoj se ovjeravaju već godinama i ne donose ništa dobro i tapkaju na mjestu. I bolje išta nego ništa na kraju se pretvori u bolje išta nego ništa jednako ništa. Tako da, htio sam snimiti ovaj video da, vas malo, da vam malo potaknem, <laughs> možda ne na razmišljanje, da stvarno ako ulovite nekoga da govori bolje išta nego ništa a ta osoba nije potpuni početnik nego netko tko već dulje vrijeme se uvjerava da je bolje išta nego ništa probajte im ili poslati ove video ili ih potaknite na razmišljanje koliko je to išta konkretno pošteno i smisleno ili je to samo jednako kao ništa